Nisu se i blagostiv nam tebe. Jesi poslao svetom križu svijet otkuju. Stajalište prvo, Pilat osuđuje Isusa na smrt. O Isuse, zbog one nepravedne osude kojom te Pilat osudi na smrt, koju sam i ja toliko puta svojim grijesima, riječima, dijelima potpisao, oslobodi me od vječne osude koju sam toliko puta zaslužio. Stajalište 10. Isus pučen i žuti na pojed. Klanjamo se tebi, Isuse, i blagoslivljamo te. Dobri Isuse, ti si bio slučen, ostao bez odjeće i žuti na pojed. Udalji od mene zle želje i uživanja, što ih nudi ovaj svijet, da dragovoljno podnesem svu gorčinu života i mrzim sve ono što je grešno. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji.
Daj da živim sveto radi tebe, Boga svoga, i po tebi dođi mur, da te uživam po sve vijeke vijekova. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, tako na nebu, tako i na zemlji. Koji mi otpuštamo do žitima naše i nevredne osa napasne boje za jedno sa zvan. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. I svega ti srca zahvaljujemo za sve darove i dobročinstva. Osobito za milost što si nam dao, da molimo zajedno ovaj put križa, da pratimo tebe na tvojoj gorkoj muci i smrti, u pratnji tvoje majke i u pratnji naših anđela čuvara. Ponovno ti prikazujemo ovu pobožnost za sve one potrebe za koje smo na početku odlučili moliti. Usliši, dobri oče, naše molitve. Ojačaj nas svojom milošću, da te nikada više ne vrijeđamo, nego da uvijek tvoju svetu volju nastojimo vršiti. Hvala ti, Isuse, što smo mogli razmatrati tvoju gorku, muku i smrt. Prikazujemo ti ovu pobožnost za čast i slavu tvoje gorke, muke i smrti, da dobijemo oproštenje zasluženih kazna. Molimo te, propeti Isuse, da nam bude na spas sveta tvoja krv koju si za me prolio. Ovaj križ podigoše i blagosloviše mještani Mokro. Molimo za sve njih. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje. Dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Marije, milosti puna Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. I ovdje posebno zamolimo zagovor Svetog Josipa za naše obitelji, kada i unutar naših obitelji teško dijelimo svoja materijalna i duhovna dobra, kamoli sa bližnjem koji je isto tako kršćanin kao i ja, koji je kršten, koji je u milosti Božjoj. Molimo Gospodina za obnovu naših obiteljskih molitava, da obitelj ima jednu čvrstu točku oko koje će se susresti. Milion problema, moj velečasniji, žali se jedna gospođa, meni mladom svećeniku. A ono što sam naučio svojih roditelja, što vama svima svjedočim ovdje, to je upravo plod obiteljske molitve, zajedništvo. Ma i onda kada mi je bilo najteže, i onda kada sam pod moranjem morao doći na to obiteljsku molitvu, bio sam na njoj, a tada je se s radošću sjećam. I kao što se u prvim kršćanskim zajednicama tako lakše čuvalo i učvršćivalo vlastita vjera i odupiralo se lošem utjecaju upravo u zajedništvu i dijeljenju svoje vjere s drugima, tako učinimo i u svojim vlastitim obiteljima. Jer ponekad imate stid molitve ma pred svojim bratom, pred svojom sestrom, stid molitve pred roditeljima. Nemojmo to dopustiti da zavlada stid u duhovnome i plemenitome dobru. Zajednica kao i obitelj i prvih kršćana i nama danas izvor je sigurnosti, oslonac u teškoćama i ohrabrenje u našoj vjeri. Kao što je puno teže sačuvati ljubav kad si odvojen od voljene osobe, nego kad si u zajedništvu s njom, tako je i našu vjeru puno lakše sačuvati ako si dio vjerničke zajednice, a ne ako si tamo napose negdje po strani. Stoga, zajedništvo spada na bit kršćanske vjere. Oni koji to zanemaruju, očito nisu shvatili što je kršćanstvo. No kršćanstvo je potpuno suprotno današnjem svijetu i novim religijama i starim religijama koje nude neke alternative, koje poput budizma i hinduizma naglašavaju mogućnost da čovjek bude sam. Dakle, svojim silama stječe spasenje i da mu nije potrebna zajednica. A upravo kršćanstvo je suprotno,
i njegovimo to bogatstvo hršćanstva koje je oslonjeno i upućeno na drugoga. Ono nije u kojem trenutku nije egoistički nastrojeno, nego uvijek altruistička religija je naše hršćanstvo. Živjeti povezan s vjeričkom zajednicom je nešto jako važno, nešto što je ujedno Isusova želja i zapovijed. On je na posljednjoj večeri rekao: "Po ovome ćete svi znati da ste moji učenici, ako budete imali ljubavi jedni za druge." Eto nam lake provjere da vidimo gdje smo to u Isusovom stadu. Jesam li Isusov učenik? Ako imamo ljubavi jedni za druge. A onda Isus je u molitvi govorio: "Oče sveti, sačuvaj ih u svom imenu, njih koje si mi dao, da budu jedno kao i mi." Treba li nam i volja potvrda od ove, da oni koji se odvajaju od vjeričke zajednice ili se ne žele približiti, neispravno postupaju. Ove riječi su i riječi koje nam Isus upućuje neposredno pred svoju muku i smrt. Tako obilježavanje u pobožnostima Isusove muke i smrti vrlo je bitno u našim životima, jer sjećajući se, sutrpeći s Isusom, lakše podnosimo i svoje vlastite križeve.